nadom da će ovo biti posljednja u ovom sazivu. Želim reći danas javnosti da smo mi kao dio lijeve progresivne oporbe prije dva mjeseca stavili zahtjev za raspuštanjem parlamenta u saborsku proceduru. Istekom 60 dana, što je do kraja ovog tjedna, odnosno početka sljedećeg tjedna, istekom tih 60 dana, opozicija može skupiti 30 potpisa i staviti odmah na dnevni red taj zahtjev za raspuštanjem parlamenta i raspisivanjem izbora. Zašto smatramo da je to važno? Protekla dva mjeseca potvrdila su sve one razloge zbog kojih smo zapravo i taj zahtjev stavili. Vidjeli smo da nikakva rekonstrukcija vlade nije moguća, da čak i kada se zamijeni poneki ministar koji je pod kaznenom istragom ili je završio u Remetincu, da i tada imamo nove ministre koji od prvog dana redaju afere. To dobro vidimo na primjeru ministra Paladina, koji umjesto da se bavi obnovom, zaista se već mjesec dana isključivo bavi aferama koje mu svakodnevno razotkrivaju istraživački novinari.